Prud je jedna od sredina koja je najviše stradala u ovogodišnjim poplavama u Posavini. Najteže su nastradali socijalno i zdravstveno najslabiji, koji su postali ovisni o pomoći, a koja je spora i nedovoljna. Iako je ovih dana na području općine Odžak aktivirana dugo očekivana obećana pomoć, a danas su u Prudu potpisani ugovori za podjelu pomoći iz Fonda Posavske vlade, sva je dosadašnja pomoć i spora i nedovoljna. Ovo stanje najteže podnose stradali. Bila je voda, vidi se goro na crta do pola prozora. I sve sam izgubila, jedva sam živa ostala. Gdje sad živite ovaj? Evo živi, sad imam šupu pored ove kuće. Potpuno mi je srušena kuća, morali smo rušiti kuću. I otišla sam u djetervnu kuću i tamo sam malo skrpila koje šta i sinovi su mi da uče pomogli. Dobila sam 1200, a svem ostalo treba. Nije lako živjeti, sama sam. Među najtežima je i slučaj Dragana Paradžika, nezaposlenog razvojačenog branitelja, koji živi s nepokretnom majkom i dvoje maloljetne djece, a u vrijeme poplava supruga mu je operirana od karcinoma i mora je dva puta voziti u Tuzlu na zračenje. Na bilo koji način ja mogu preživjeti, ali ne uvjeta za njih, za djecu, ni za suprugu, ni za mamu, ni... Svi koji su stradali su ogorčeni u iščekivanju pomoći, ali ovakvi slučajevi i više nemaju ni vremena ni strpljenja za zimu koja je već na pragu.